Uzet ću jedan primjer koji je predstavljao inače kompletan teatar ili teatar u cjelini i u svom umjetničkom izvođenju, a to je vrlo znano vježbanje života. Tu smo prvi puta razvili i fjumansku zastavu u tom trikoloru. Prvi puta smo iznijeli, to je bila 90-ta, znači još je bila Jugoslavija, iznijeli hrvatsku zastavu. Mislim da je tada bio taj red od blagajne, koja nije bila otvorena još tog jutra, do, mislim, skoro malog parka. I to je trajalo, i to je bilo i trajalo 86 puta. Druga priča koju bih mogla spomenuti, 92. to su bili Vuci. Napravili smo jedan put v kašteljima Frankopana. Taj način se predstava najavila. Tako je. Još koju predstavu za vas spomenuti, znam da je bio Eros onoga svijeta i je s nekim padobranom dolazio. Tako je, Eros, da, ali se jedan od padobranaca, obučen kao Ero, kompletno spustio padobranom točno na Korzu kod radio Rijeke, znači Eros onoga svijeta, Cisine pao, samo se malo pokliznuo na strunjači i stao na noge, jasno, veliki aplauz. Oko njega su bile djevojke obučene u nošnjama koje su nosile košarice sa jabuhama i orasima i dijelili ljudima koji su se tamo našli. A onda u tom momentu se na konju pojavila Đula, uzimo Labuđe jezero. Bacali smo letke na stotine tisuća, ne znam koliko je tih letkata bilo mali, na kojima se pozivalo publiku da dođu na to veliko Labuđe jezero. Mani kad je došla se sjetila jasno Severine, što joj se mnogo predbacivalo između ostalog, ali je činjenica da je ona napravila time jedan veliki marketinški poziv za Karolinu Riječku. Vjerujem da i danas pratite rad Riječkog kazališta. Mislite li da se radi dobar posao? Mislim da se počeo raditi dobar. Mislim da Marin Blažević, kao intendant, ima apsolutno smisao za marketing. To jedno. Drugo, da je u ovom trenutku nedugo izabrao upravo na mjesto koje sam ja vodila osobu koja apsolutno odgovara tom mjestu. To je gospođa Ana Miljanović i ja mu osobno na tome čestitam, želeći Ani veliki uspjeh, jer mislim da ona to zavrijedi.